O ovoj temi, na tome tome su govorili ljudi iz Ruđera Boškovića. Vi smatrate ja govorim o novinarskoj interpretaciji. Dakle, novinarska interpretacija. Dakle, ako u naslovima, ako se i neko koji je i stručnjak tobože ili je stručnjak navuče da kaže izgovore neku istinu, poluistinu ili neistinu koja se interpretira na krivi način, e onda je to problem. Dakle, prvo uvijek se političarima osporava da se bave znanstvenim podacima, odnosno da ne govore onome što nisu struka. Međutim, u ovoj temi znam jako puno, jer i osobno sudjelujem na ovom projektu. Dakle, koncentracije tih takozvanih pahova koje tamo postoje su stvarno takve da ne štete ljudskom zdravlju. I to je rekao znanstvenik iz Ruđera Boškovića, Neven Cukrov, među ostalim, koji vi niste prenijeli u vašoj emisiji. Njegov kolega koji je nakon treća emisija od 5 minuta u centralnom dnevniku je također rekao da to nije štetno. Međutim, novinar koji vodi emisiju stalno sugerira suprotno. Radite jednu lošu stvar. Ali, kao što sam rekao i lokalnim novinarima, reći ću i vama ovdje, jer vjerujem da većina vas, velika većina, ima prave intencije i dobronamjerni su i za šibenski i hrvatski turizam. Ne, ponovit ću vam. To su vrlo teške riječi i jednako tako mogu biti utužive. Dakle, ja ću vam reći ovako, poslušajte me. Ja sam rekao i neki dan, ponovit ću danas, većina medija, većina novinara imaju dobre namjere i dobronamjerni su. Međutim, ovdje je neko progutao udicu. Dakle, ja vjerujem da ste vi dobronamjerni, kao i novinarka koja je to radila prilog iz Šibenika. Međutim, netko je ovo isplanirao. Neko je nasio. Ja vjerujem, dakle, to vam je, evo ako ću vam to prepričati. Ja sam rekao, ja šetam po gradu i nakon 10 metara se okrenem, vi ste iza mene. Napravim još 2 km, vi ste iza mene, još 5 km, vi ste iza mene, slijedite me. Dakle, ponovit ću vam, ako, na primjer sam rekao čisto kao figurativno, ako, ne, ma na primjer, niste me krivo, da ponovit ću vam sada. Ako u jednom iznimno delikatnom trenutku jedna iznimno utjecajna TV kuća daje ovakve reportaže koje su iznimno tendenciozne, onda ja stvarno mogu sa velikom sigurnošću govoriti o medijskoj operaciji, o specijalnoj medijskoj operaciji. To je isto... Vi mislite, ja vjerujem, dakle vi nemate dokaza. Isto, ako netko ima pravo reći u medijima da je taj prostor nesiguran za ljudsko zdravlje, ja imam pravo reći da ta čovjek laže. Ako vjerujem i znam suprotno, na temelju mojih saznanja, da je taj prostor pogodan za kupanje i boravak. Govori nekoliko studija koje su izrađene i dokazano je da je taj prostor zdrav za kupanje i boravak. Ne, nemate. Jer vaši podaci su identični ili jako slični onim podacima koji su prije rađeni. Jako identični ili slični. Samo je, u cijeloj priči je bitna jedna rečenica jednog čovjeka koji je rekao da se tamo ne bi kupao. A kasnije ga opovrgao jedan znanstvenik i čak i znanstvenik koji ste vi doveli, ali to nije stavljeno u naslov. To je onako i od novinarske strane zataškano. Ponovit ću vam. Dakle, znanstvenik Neven Cukrov je iznimno jasno rekao, vi ste ga niste prenijeli, čovjek koji je istraživao taj prostor. Dakle, i on je, i tako, lijepo je rekao, i on se složio sa Nevenom Cukrovom jer su oni kolege na Ruđeru Boškoviću. Složio se da je taj prostor... Ali i ono što je objasnio i... Ponovit ću vam. Nitko na ovom svijetu ne jede sediment, barem koliko ja znam. Niti ne vrste. Da, ali taj čovjek je to rekao figurativno, da široj javnosti dočara o čemu se radi. I ja vjerujem da ste i vi također shvatili što je on htio reći. Da je taj sediment toliko čist, toliko netoksičan, da se može jesti. Naravno, nije mislio da ga iko jede, niti da zabija glavu u njega. Znači, nije on mislio, ako vi stvarno mislite da netko treba jesti sediment, e onda ja stvarno ne znam kako ćemo mi dalje komunicirati i razgovarati o ovoj temi. Znanstvenik je bio figurativan, a čak i vaš gost je rekao da je to figurativno. Složio se s njim. Dakle, koncentracije su neopasne,
znanstvenici Stružera su se složili i ja stvarno molim ovdje za jedan glas razuma, jer imamo golemi problem za grad Šibenik, za šibenski turizam i goleme investicije koje mogu doprinijeti do prosperitetu naše države. Stvarno golemi problem imamo. Vi niste ni svjesni. A nije problem da se ne treba ukloniti? Zašto se to ne uklonio tamo? Ja ću vam sada reći jednostavno, ja ću vam sada reći, okej. Okay. Da nema uopće takvih šibenih takvih problema. Što je važno? Što je važno? Upravo to ili investicije? Prvo, stvari koje nisu toksične, kao što su ti pahovi, kojih ima, na primjer, u asfaltu, u istoj koncentraciji koju ima i tamo, čak i već u asfaltu uglavnom ima, da sad ne bi pogriješio, da ne mi kaže ima više, manje, ne uklanjaju se. I vi hodate po asfaltu, ja hodam po asfaltu. Zar nije tako? Znači, ako nešto nije toksično, nije štetno za okoliš, onda to ne treba ni uklanjati. A sve ono što je toksično, odnosno što predstavlja neku prijetnju okolišu, naravno, imamo studije i kad dođe investitor, kroz koji dan, on će biti obvezan taj prostor sanirati do savršenstva, ako ima iti jedan problem. Međutim, problema za ljudsko zdravlje nema. Šibenčani se tu desetljećima kupaju. Šibenčani su živjeli oko te tvornice stoljećima doslovno. Ta tvornica je napravljena 1900. godine. Pa nije bilo nikakvih problema, nikakvih incidencija, karcinoma i ničega. I da bi onda nakon 123 godine od osnutka uspostave tvornice, pred trenutak goleme investicije, netko sasvim slučajno, napravi u prime time nuklearnu bombu, po meni to nije slučajno. Da, jednako tako kao što vi kažete da moja televizija budi specijalni rad, ja isto tako mogu pomisliti da vi štitite nečiji interes. Da, štitim. Naravno da štitim. Štitim interese grada Šibenika, Šibenčana, da, i štitim interese... Interese građana i njihovog kraja, nego možda da štitite interese nekakve velike investicije. Ne, upravo, bravo, sad ste bravo sjajno ste rekli, evo ja ću vam ovdje replicirati na tu vašu tezu. Upravo ovakav prilog može ići na ruku investitorima, jer sa ovakvim prilogom se može spustiti značajno cijena zemljišta. Sa ovakvim pristupom se može značajno spustiti cijena zemljišta, gdje grad Šibenik i država koja je suvlasnica u tvrtci može izgubiti nekoliko stotina milijuna eura sa ovakvim pristupom. Dakle, moj interes je jedino javni interes, dokazao sam 1000 puta sa svojim istupima da mi ništa nije sveto osim javnog interesa. I grad Šibenik i moja županija, šibenski turizam, hrvatsko gospodarstvo, prioriteti. Ali ovakvim pristupom ova priča odgovara isključivo, može odgovarati isključivo investitoru. Ili nekome kome nije javni interes ili čista zloba ili jeftini politički bodovi. Nije to nemoguće. I ipak ne bih htio da ja bilo koju televizijsku kuću, bilo koji medij stavljam na crnu listu. Međutim, kao što sam rekao i u Šibeniku, izgleda mi da su neki progutali udicu. Da je neka jedna velika televizijska kuća koja ima golemi kredibilitet i golemi utjecaj ovdje nasjela nečiju propagandu. Ja se nadam i vjerujem da je to tako. Suprotno ne mogu niti izgovoriti, ali neka se ispita. Evo, neka institucije ispitaju, neka i DORH ispita. Ne, polako. Ovo je priča, ma nije to jedan televizijski prilog, poštovana, draga. Dakle, ovo je stvar koja je, vi ste svjesni pretpostavljanja koji je vaš utjecaj. Nisam rekao da DORH ispita, nego cijelu priču. Dakle, ovako, tko ima u interesu na ovaj način iznio snažno bacanje doslovno nuklearne bombe na jedan grad, promijeniti jednu dobru investicijsku priču koja se raspliče. Tko ima u interesu? Meni to nešto smrdi. Ja ne znam li vama smrdi, meni smrdi, Šibenčanima smrdi, svi to komentiraju. Poštovana, ja u tom gradu živim, tamo sam i radio u blizini tog brda i to brdo ne smrdi, niti je štetno. Ako je crno, ne znači imate vi crne cipele, pa ne znači da smrde. Dakle, ako nešto crno, imam ja crne cipele, pa ne znači da smrde. Dakle, ne, ako nešto crno, ne znači da smrdi. Ne znači da je štetno. To je jasno. Dobro, evo, ja sam stvarno na raspolaganju i za još koje pitanje i bilo koje objašnjenje na ovu temu. Ali evo, zaključit ću, ovdje jedan interes građana treba biti na prvom mjestu. I volio bi da ovdje i u ovom slučaju mediji na koncu malo
razmisle o onome što trenutno rade, jer po mom dubokom uvjerenju sa znanjima rade krivu stvar. Hvala lijepo.